John Wick se odvija u svijetu u kojem se čini da je gotovo svatko vrhunski istrenirani ubojica, a sam John Wick ubio je stotine njih dok je bio u svojoj potrazi za osvetom. Neke od njih uspio je srušiti u trenu jednim dobro naciljanim hicem u glavu, ali za druge borce trebalo je malo više truda i vještine. Na tim tipovima želim se danas posebno zadržati. Od svih koji su se susreli s Johnom u posljednja 4 filma, tko je bio najvještiji borac? Tko je bio najopasniji ubojica? Danas ćemo to saznati. Što ima ekipa? Ja sam Daniel i ovo je Dancu. Svaki tjedan radimo analize borbe, uz povremeno videe o razornoj snazi, poput ovog ili slične stvari. Ako vam to zvuči zanimljivo, opustite se i uživajte u videu. Stisnite like, a ako želite, pretplatite se dok ste već tu. Sad idemo na stvar. Ovdje zapravo postoji samo jedno pravilo koje moramo spomenuti. Na ovom popisu uključujemo samo imenovane likove i morali su sudjelovati u borbi. Dakle, ne uključujemo Quinstona ili Markiza jer nikada nisu udarili nikoga. I nećemo uključiti svakog bezimenog ubojicu kojeg je John ubio, jer bismo ovdje bili satima. Iskreno, kako ćete rangirati ovog nasumičnog tipa, onog nasumičnog tipa i onog nasumičnog tipa koji je sve sredio jednim hicem u glavu? I ti pokušaj meni reći tko je vještiji. Da, to nećemo raditi. U redu, ajmo sada početi. Iskreno, nisam očekivao da će prvi John Wick završiti borbom s glavnim negativcem na kiši. Jednostavno, zato što sam uvijek pretpostavljao da bi John apsolutno uništio Vigga u borbi i iskreno kladim se da je i Viggo to pretpostavljao. Viggo je iz prve ruke vidio koliko je Wick vješt, ali je ipak odlučio boriti se do kraja. I znaš što? Viggo je bio bolji nego što sam mislio da će biti. Ali kad to kažem, stvarno to i mislim. Nije umro odmah, a kad je izvukao skriveni nož, uspio je zapravo ozlijediti Johna. Ali to je bilo samo zato što mu je John to dopustio. A onda mu je John odmah slomio ruku i ubio ga njegovim vlastitim nožem. Ernest je bio srpski ubojica. Prvi od mnogih koji su krenuli za Johnom Wickom kada je na njegovu glavu stavljena nagrada od $14 milijuna. To je zaista savršen primjer zašto nikada ne trebaš ponijeti nož u okršaj knjigama. Ernest je ogroman, zapravo ga glumi košarkaš Boba Majernevik. Tako da znamo da je visok 224 cm i može iskoristiti tu veličinu i snagu u svoju korist. Stvarno se oslanja na to u borbi, potpuno nadjačava Vicka i pogađa ga zahvaljujući čistoj snazi, iako je Wick imao ispravnu tehniku da pokuša blokirati napad. Ali unatoč svojoj veličini, Ernest ipak nije najvještiji borac i to se može iskoristiti. Na kraju, što ga točno dokrajči? Marcus je bio jedan od Johnovih najstarijih mentora i prijatelja i jedan od rijetkih pravih ubojica u cijeloj franšizi, što znači netko tko bi stvarno lovio svoju metu. Pratiti ih, pronaći najbolje mjesto za eliminaciju i zatim ispaliti metak kroz njihovu glavu s nekoliko blokova dalje. Da su i drugi ubojice bili pametni kao Marcus, možda bi netko stvarno mogao eliminirati Johna Wicka. Umjesto toga, svi ostali u ovom svijetu samo jure ravno na njega, pucajući iz svih oružja. Vjerojatno to sada nije najbolja strategija. Nismo vidjeli puno od Marcusa u borbi prsa o prsa, ali znamo da je on vrhunski strijelac. Gospođica Perkins bila je nemilosrdna plaćena ubojica kojoj je zadatak bio eliminirati Johna Wicka za nagradu od $2 milijuna. Zadatak koji je pokušala izvršiti na teritoriju kontinentala, što je strogo zabranjeno. Iznenadila je Johna Wicka tako što se prikrala u njegovu hotelsku sobu, ali Marcus je upozorio Johna na njezinu prisutnost i tada je sve počelo. Zadala mu je nekoliko dobrih udaraca i uspjela ga na kratko savladati. Ali moraš imati na umu da je ovo bio John Wick kojeg su iznenada probudili i koji se još uvijek oporavljao od ozbiljnih ozljeda. I da, ona je to uspjela malo iskoristiti u svoju korist. Ali činjenica da nije uspjela sladati oslabljenog Johna Wicka dok je spavao
sugerira da je ovdje ipak malo izvan svoje lige. Dakle, većinu filma John Wick Charon smo vidjeli samo iza pulta, ali onda, kad je njegov hotel bio ugrožen, podignuo je naočale i bacio se na posao. Uvijek smiren, hladnokrvan i profesionalan, Charon je doslovno bio jedini član hotelskog osoblja koji je preživio prvi sukob s odredom smrti u pancirkama. Dakle, moramo znati da je on već prilično vješt borac čim je preživio taj susret. A onda, kada su dobili sačmarice s mecima koji probijaju pancir, kako bi malo izjednačili šanse, Charon se uspio probiti ravno kroz njih. Sada, nismo ga puno vidjeli u toj borbi jer smo uglavnom pratili Johna Wicka, koji je radio ono što John Wick inače radi. Ali i dalje sam jako impresioniran onim što sam vidio od Charona. Aries je desna ruka Santina D'Antonija, a kao novoimenovani član Visokog stola, čovječe, moraš si naći boljeg tjelohranitelja. Vidjeli smo je kroz cijeli film kako pokušava izazvati Johna, vodi zasjedu protiv njega, stalno se ponašajući kao da mu je ravna. Onda se bore i gotovo je prije nego što je borba uopće počela. Iznenadila ga je i nakratko ga držala u škripcu svojim bodežom. Ali iskreno, dio ovoga se gotovo svodi na snagu naspram vještine ili nedostatak snage. Jednostavno nije dovoljno snažna ili moćna da bi se ozbiljno suprotstavila nekome poput Vicka. I iskoristio je to u svoju korist. Bacao ju je okolo, nadjačao ju je i razoružao. I za razliku od Cassiana, kojem je dao profesionalnu kurtoaziju da ne izvadi oštricu, Vick je izvukao oštricu iz Aresinog srca i ubio je. Sada, dopusti mi da ti kažem, ovo je jedna osoba koja me stvarno iznenadila kad je došlo do borbe. Mislio sam sigurno da će Killa biti samo još jedan Vigo, gdje je možda veliki šef, ali zapravo nije prijetnja za Johna. I kad je Killa odmah počeo trčati i cijelu borbu koristio svoj inhalator, mislio sam da znam što slijedi. I čovječe, bio sam iznenađen jer je povukao na svoj inhalator, uzeo svoju debelu stražnicu i krenuo u akciju. John je zapravo Vicku pružio pravi izazov. I to je suprotno od borbe s Arisom. Budući da je Killa ovaj put imao prednost u snazi nad Johnom, uspio je to dobro iskoristiti. Jedino je što bi zadao dobre udarce Johnu ili ga bacio preko ruba, a onda bi odmah nastavio bježati od Johna. To je na kraju ono što ga ovdje košta. Obožavam Mistera Nobodya, uglavnom zato što se bori prljavo, ali to može izvesti i opravdati. Osim toga, ima ludu pancirnu torbu i prsluk u jednom, što nikad prije nisam vidio, i slatkog psića. On je dosta sličan Markusu u smislu da će pratiti svoju metu prije nego što pokuša eliminirati je s udaljenosti. Ali ako treba, Nobody se ne libi prići i riješi stvari izbliza. Ali mislim iskreno da mi je ovdje najveća prednost dresirani belgijski ovčar Malinois. Sad ga taj pas stalno prati. Ovaj pas ne izgleda baš smrtonosno kao Sofijin i ne nosi pancirni prsluk. Ali ipak, sada se moraš suočiti s istreniranim ubojicom i opasnim psom. Sretno s tim. Nismo baš puno vidjeli od Akire, ali na temelju one scene nakon odjavne špice, možda ćemo je uskoro puno više gledati. Ona je kći Shimazua, a također i konsjerž za Osakaški Continental. Dakle, znaš, obučena je za borbu. I to ne samo to, već je obučena za borbu kao ninja. Bila bi nevjerojatno vješta s oštricama. I njezin luk i strijela zapravo toliko je dobra s tim lukom da je čak uspjela srušiti vojnike Visokog stola u ozbiljnom pancirnom oklopu. Kao što je ova oprema koja je gotovo neprobojna za metke, a ona ih ruši lukom i strijelom povrh svega. Akira je jedna od rijetkih boraca ovdje koja shvaća da nije jaka kao veliki nabildani tipovi. I zato ih ne pokušava napasti izravno. Umjesto toga, koristi svoju veličinu i okretnost u svoju korist. Izmičući se, izbjegavajući i saginjući oko njih. Prolazeći između nogu, skačući im na leđa.
Ako se ponovno pojavi u budućnosti, ima potencijal znatno napredovati na ovoj listi. Koishimazu je upravitelj hotela Osaka Continental i baš kao svaki dobar ratnik, odan je prijatelj i brat do samog kraja. Iako je bio u ranim 60-ima, Shimazu je i dalje bio izuzetno opasan borac, ali je bio posebno vješt s mačem. Pokazao je nevjerojatnu vještinu kao mačevalac, što se vidi po njegovoj sposobnosti da ubija. Deseci članova elitnih postrojbi visokog stola imaju nevjerojatno neprobojni oklop, a on ih eliminira pištoljem i katanom. Bio je toliko vješt da se mogao suprotstaviti Kaneu, iako je na kraju Kane ipak dokazao da je vještiji jer je on ubio. Chidi je ubojica visokog stola i drugi je po zapovjedanju nakon Markiza de Promonea. On je predvodio napad na Osaka Continental u potrazi za Johnom Wickom i lako se mogao nositi s protivnicima, te je uspio eliminirati neke od plaćenih ubojica kontinentalnog hotela. Zatim kasnije, nakon što je na Johnovu glavu raspisana prilično velika nagrada, pa ona se odmah vratila tome pokušavajući eliminirati Johna. Borio se s gospodinom Nobodyjem i zapravo je skoro ubio njegovog psa, ali Vic je imao nešto za reći o tome. Nikada ne napadaj psa pred Johnom Wickom. Ali znaš, ono što je ona napravila još uvijek nije bilo gotovo. Još uvijek nije bio izvan igre. Uspio se ponovno suočiti s Johnom i srušiti ga. Naravno, John ga je na kraju pobijedio, ali čovječe, ona je stvarno izdržljiva. Mislim, naravno, on je vješt borac i jedan je od rijetkih protivnika koji ima pancir jednako dobar kao Vickov. Ali Chidijev najveći adut je njegova izdržljivost. Jednostavno ga ne možeš trajno srušiti. Cassian je osobni tjelohranitelj za Giannu Di Antonija, a kad ju je izgubio zbog Vicka, odlučio je da će učiniti sve što može kako bi uklonio Johna. Što iskreno govori o njegovoj hrabrosti. Da je mislio da još uvijek može srušiti Johna, čak i nakon što je gledao kako John prolazi kroz cijelu vojsku ljudi. Njegov stil borbe uključuje boks, brazilski jiu-jitsu, judo, taekwondo, krav magu, muay thai. Ali ono što vjerojatno najviše govori o Cassianu kao borcu, nije činjenica da je mogao aktivno boriti se protiv Johna Wicka. Iako je to bio John Wick kojeg je upravo udario automobil i koji se upravo borio s 50-ak drugih ljudi. Ali ono što je najimpresivnije jest da je imao poštovanje Johna Wicka. Wick ga je smatrao ravnopravnim, nekim tko je na njegovoj razini i dostojan profesionalne kurtoazije. To se ne može reći za svakoga. Mislim, sigurno nije gledao na Arisa na isti način. Možda se ne sjećaš imena Kiro, ali on je zapravo bio prvi tip koji je Johnu Wicku pružio dobar otpor i stvarno mu zadao više nego što je mogao podnijeti. Kiro je bio Viggov šef osiguranja, on je zadužen za čuvanje Josefa i jedini tip u cijelom filmu koji se mogao boriti ravnopravno s Wickom. Bio je vrlo vješt u taekwondou i iskoristio ga je da pobjedi Johna u borbi. Naravno, uz napomenu da je tip već 5 godina bio u mirovini. Znam da ovo malo krši pravilo o neimenovanim ubojicama, ali ovi tipovi su jednostavno bili predobri da ih ne uvrstim na ovaj popis. Oni su najbolji učenici Zeroa, što znači da su majstori pink hak salata i nekoliko različitih disciplina ninjutsua, poput pai jutsua. Zajedno su uspjeli pružiti Johnu Wicku zaista snažan otpor, a osim toga, osim Johna, lako su pobijedili sve ostale na koje su naišli. Osim toga, Shinobiji su jedni od rijetkih boraca koji su uspjeli boriti se protiv Johna Wicka i preživjeti, što je čast koju ne dobiva mnogo ljudi. Kane možda jest slijep, ali toga ne spriječava da bude jedan od najvještijih boraca u svemiru Johna Wicka. Zapravo je jako sličan samom Johnu. Uspio je pobjeći iz ovog podzemnog svijeta ubojica i ubojstava, ali je bio prisiljen vratiti se u njega kako bi zaštitio svoju obitelj. On je jedan od najopasnijih ljudi na svijetu. Koristi borilački stil koji uključuje Wing Chun, Kung Fu i Taekwondo, zajedno s nekoliko drugih stilova.
On je majstor mačevanja, što je dokazano njegovom borbom sa Shimazuom. Čak izgleda da je uspio odbiti neke od Johnovih metaka u njihovoj kratkoj borbi. I također je iznenađujuće dobar strijelac, posebno za slijepog čovjeka. Ali u nekom trenutku sljepoća mora biti i nedostatak, posebno protiv preostala 3 borca kako bi ih pobijedio. Vjerojatno je prilično važno da imaš sva svoja osjetila, jer će ti trebati svaka prednost koju možeš dobiti. To spriječava Kaina da izravno zauzme mjesto među prva 3. Sofia je bila upraviteljica hotela Continental u Casablanci, ali prije toga bila je vrhunska plaćena ubojica. Ona se zapravo bori vrlo slično kao John, pokazujući vještine u Aikidu, brazilskom jiu-jitsu i Krav Magi. Ali ona se prvenstveno bori svojim pištoljima, koristeći ganfu, to joj je glavna tehnika, a čar će ti jednostavno baciti pištolj ako ostane bez metaka. Međutim, da bi tvrdio da je ona među 3 najbolja borca u svemiru Johna Wicka, moraš uključiti i njezine pse. Ima 2 belgijska malinoisa koji nose pancirne prsluke i ima potpunu kontrolu nad njima. Ti su psi nevjerojatno dobro istrenirani, a kada spojiš 2 opasna psa čuvara s već vještim i opasnim ubojicom, dobiješ smrtonosnu kombinaciju. Pa ona se zapravo pretvara u silu prirode. Zero je bio glavni ubojica, kojeg je arbitar doveo kako bi uhvatio Johna Wicka. I on je, usput rečeno, najveći obožavatelj Johna Wicka. Zero je bio izuzetno vješt borac, toliko da je arbitar vjerovao kako bi on mogao pobijediti čak i Johna Wicka. I Zero se pokazao jednako vještim kao i Wick. Zadao mu je težu borbu nego itko drugi ovdje, iako je na kraju ipak izgubio. Njegov borilački stil sastojao se od hopkidoa, bushua, muay thaia, capoeir, penčaksilata i više različitih oblika ninjutsua, prvenstveno kenjutsua. On je također izvrstan mačevalac, uvijek zadaje brze i precizne udarce mačem kako bi ubio svoju žrtvu. Iako nije bio dovoljno vješt da porazi Wicka i zauzme prvo mjesto, pa naravno, to je morao biti John Wick. Nema nikoga tko je vješti ili bolji borac od njega. Nakon smrti svoje supruge, John je ubio 100 ljudi širom svijeta, s punim asortimanom različitog oružja, sve u svojoj potrazi za osvetom. Nazivaju ga gospodarom smrti i posljednjom stvari koju mnogi ljudi vide. I definitivno opravdava reputaciju koja ga prati. Nevjerojatno vješt borac. Obično se bori kombinacijom brazilske jiu-jitse, juda, jiu-jitse, aikida i krav mage. Može nadmudriti, nadjačati ili jednostavno dulje izdržati od svojih protivnika, često se boreći protiv više boraca odjednom. Također je poznat po tome što proučava protivnika tijekom borbe i prilagođava se kako borba napreduje, kao što je to učinio protiv Zera i njegovih učenika. I nemojte misliti da mu je ispod časti boriti se prljavo, ali ono po čemu je John vjerojatno najpoznatiji je njegovo baratanje oružjem. On je u stanju bez napora spojiti svoje streljačke vještine s borbom prsa o prsa, koristeći zahvate u kombinaciji s preciznim hicima u glavu, kako bi srušio čitave grupe protivnika. Slobodno možemo reći da je John Wick najbolji koji postoji. Mislim da ne postoji niti jedan drugi ubojica u franšizi koji može učiniti sve što je on učinio. On je najbolji od najboljih. Ali što vi mislite? Oglasite se u komentarima ispod. Znam da ćete sigurno imati mišljenja i osjećaje o ovome. Ako ste ostali ovako dugo i došli do kraja videa, to je nevjerojatno. Hvala vam puno što ste gledali i što nas podržavate. A ako želite pretplatiti se, pa pretplatite se. Moći ćete gledati još ovakvih videa svaki tjedan. Vidimo se sljedeći put.